dragi gledatelji, današnja emisija će biti prava poslastica za sve vas koji imate problema sa staračkim mrljama. I ukoliko želite znati sve najpotrebnije informacije, kako se putem prirodnih lijekova, zdravog načina života trebate i uklonit ćete staračke mrlje na najjednostavniji način. U današnjoj emisiji ću vam govoriti koji su najvažniji minerali, koji su najvažniji vitamini, koji su najbolji znanstveno dokazani prirodni lijekovi koji će vama pomoći ukloniti staračke mrlje. Čak ću vam dati specijalne recepture jednostavnih krema, emulzija koje direktno možete mazati na vašu kožu, pa nakon dužeg vremenskog perioda čak i na taj način ukloniti vaše staračke mrlje. Međutim, vaše staračke mrlje nastaju iz specijalnih razloga. Koji su ti razlozi i zašto imate staračke mrlje ću vam objasniti u ovom prvom dijelu emisije. Jer vi ako znate što su staračke mrlje, zašto one nastaju, onda možemo dati nekakvu predođbu kako ćemo rješavati ovaj kožni problem. Što su staračke mrlje? Staračke mrlje su tamna područja na koži i često se javljaju kod osoba nakon 50 godina života. Često su bezopasne, ali u nekim slučajevima mogu biti znak težih bolesti. Staračke mrlje nastaju zbog prirodne proizvodnje pigmenta u vašoj koži, kada je vaša koža izložena suncu. Međutim, slično kao što vaša koža mijenja se kada stvara ožiljak, posebni pigment se počinje skupljati u područjima vaše kože koja su ozlijeđena ili oštećenja zbog povećanog izlaganja suncu, oštećenja od sunca i drugih faktora. S vremenom se mogu stvoriti izrazito tamnije mrlje i promjene na površini kože. I budući da može potrajati dok se ova pigmentacija ne pojavi, staračke pjege najčešće se vide kod muškaraca i žena u dobi nakon 55 godina života. Iako i mlađi mogu dobiti staračke mrlje, ako im je koža dovoljno oštećena. Jedini simptom je pojava mrlja na koži koje su tamnije od ostatka kože. Ta mjesta ne uzrokuju nikakav bol niti svrbe. I prvi jedan opasan razlog zašto vi imate staračke mrlje, specijalno rekli smo nakon 55. godine života, biti će enormno izlaganje suncu. Vi se suncu možete izlagati radi toga što ste bili, na godišnjem odmoru pa ste se sunčali 70 dana ili ne znam koliko, ali isto tako ako se bavite određenim vrstama poslova koji su vama zahtijevali kontinuirano izlaganje suncu duži vremenski period. I kao što sam malo prije napomenuo, te staračke mrlje nastaju kao posljedica oštećenja vaše kože, posebice od sunca. I one ne dođu odmah kao vidljiva situacija, nego se najčešće treba, rekli smo 50-55 godina pa nadalje, da se taj pigment koji se naziva melanin počne stvarati u staračkim mrljama i onda ih vi dobivate na koži, licu, ramenima i vratu. I prvi razlog zašto imate staračke mrlje će naravno biti izlaganje suncu, što konkretno znači što manje izlaganje suncu. Zapravo, da budem točniji, vama sunca treba dnevno otprilike 30 do 60 minuta. To je ovisno o boji kože kako imate. Osobe koje su bijele ili svijetle puti trebaju se izlagati suncu možda više od onih koji imaju tamniju put. Dakle, sunca vam treba, ali umjereno. Prekomjerno izlaganje suncu će sigurno oštetiti vašu kožu i stvoriti same staračke mrlje kad budete imali preko 50 godina. Druga situacija što morate znati, glavni uzroci staračkih mrlja su nedostatak vitamina C, cinka, lijekovi, pretjerano izlaganje suncu kao što smo rekli i nakupljanje lipofuscina u tijelu. Lipofuscin je nakupljeni otpad u vašem tijelu koji se pokazuje na koži. Drugim riječima, staračke mrlje mogu biti znak na koži da imate previše toksina i slobodnih radikala u tijelu. Ako imate lošu prehranu, prekomjernu tjelesnu težinu, ne vježbate, pušite, pijete, imate lošu funkciju jetre i probave, vaše staračke mrlje će biti izražene. Iako su ljudi svih dobnih skupina, spola, načina života i podrijetla izloženi riziku od razvoja sunčevih ili staračkih mrlja na koži, postoji nekoliko specifičnih čimbenika koji uzrokuju povećavanje šanse za razvoj promjena boje na koži, povezane, rekli smo, sa suncem, međutim problemima sa svakodnevnim načinom života. Zašto mi danas živimo u vremenima kad nikad više osoba nema te staračke mrlje?
To je radi toga što ubacujete u svoje tijelo desetljećima izuzetno lošu hranu, što je danas apsolutno sigurno, jer mi smo značajno promijenili način života i prehranu ni blizu nije ista kakva je bila prije 30, 40, 50 godina i kakva je danas. Ono što mislim da svatko zna, da su ove namirnice koje mi danas jedemo krcate antinutrijentima, kemikalijama, umjetnim bojevima i slično. I svi vi koji to redovito jedete, a velika većina vas to naravno radi, imate povećani rizik od staračkih mrlja. I normalno da će vam nedostajati vitamin C i normalno da će vam nedostajati cink. Ono što vi ne povezujete, naravno sve to utječe i na vašu jetru. I veliki broj vas je čuo da se staračke mrlje nazivaju jetrne mrlje ili jetrne pijege, ajmo tako reći. To je toga što jedan manji broj osoba shvatio nekada, kada vaša jetra ne radi kako treba, dobit ćete veći rizik od nastanka staračkih mrlja. Zašto vaša jetra ne radi? Znate koji je prvi razlog? Osim izuzetno loše hrane koje konzumirate desetljećima i svaki dan matletirate jetru sa kemikalijama, jedan od najvećih razloga je pojava staračkih pijega, mrlja ili oštećenja jetra ili lijekova koje koristite. Što više lijekova pijete, vaš imunitet slabi, vaša jetra puno gore radi i logično je, ako imate 50 godina i pijete 5, 10, 15 lijekova dnevno, da će se vama u vašem tijelu puno rapidnije razvijati staračke mrlje. Dakle, imamo nedostatak vitamina C, nedostatak cinka, sunce, problemi sa jetrom, problemi sa lijekovima, problemi sa svakodnevnim životom i lošom prehranom. Ja to sad malo jasnije, moji dragi gledatelji. Onda sve to prvo moramo preokrenuti pa da bi maknuli staračke mrlje, a ne misliti da uzmemo neki prirodni lijek, a i dalje pijemo lijekove, loše živimo i onda mislimo da će staračke mrlje nestati. Naravno da neće. Ono što moramo reći, osobe sa svjetlijom kožom osjetljivije su na oštećenja kože povezani sa suncem. Što je vaša koža tamnija, to imate više melanina ili pigmenta kože, što pomaže u blokiranju nekih ultraljubičastih zraka koji bi inače oštetile vašu kožu. Izloženi ste većem riziku od dobivanja staračkih pijega i drugih oštećenja kože povezani sa UV zračenjem nakon što navršite 50 ili više godina. To je zato što ste stariji, to je vaša koža osjetljivija na stres i oštećenja. Na primjer, vaša koža počinje gubiti elastičnost, krvne žile koje nose ljekovitu krv i hranjive tvari na površini kože koje postaju krhke, a sloj masti ispod kože se razrjeđuje, a sve to povećava rizik od ozljeda i sama kože. Dakle, vodite računa, mislim da to svatko zna. Što smo stariji, nama je situacija sigurno sve gore. Problem je što mi danas smo lošiji, puno mlađi i stariji izgledamo nego što smo izgledali prije 30-40 godina. Rekao sam, to je sve uzrokovan loš način života i enormno konzumiranje loše prehrane, lijekova i sl. I normalno da ćete možda staračke mrlje sad početi dobivati sa 40-45 godina, jer ste vi prvih 40 godina svoga života enormno uzimali katastrofalan generalno život, što veliki broj vas vodi, i normalno da imate staračke mrlje. Ljudi koji uživaju u hobijima i razonadama, koji ih izlažu UV zrakama, vjerojatno će više imati oštećenja od sunca od onih koji to ne čine. Ako uzimate na lijekove na recept ili bez recepata, neki od aktivnih sastojka u običajnim lijekovima mogu povećavati osjetljivost vaše kože na sunce, ostavljajući vas sklonijima oštećenjima od sunca. Primjeri nekih lijekova su lijekovi protiv alergija, lijekovi protiv bolova i lijekovi za druga kožna oštećenja. Čak i proizvodi koji bi trebali poboljšati izgled vaše kože i smanjiti znakove oštećenja kože zapravo mogu povećati rizik od staračkih mrlja. Na primjer, neki tretmani njege kože protiv starenja sadrže alfa-hidroksikiselinu, uobičajeni sastojak protiv bora. No, u studijima Američke agencije za hranu i lijekove, ljudi koji su koristili alfa-hidroksilu kiselinu i kreme vidjeli su da njihova koža postaje 18% osjetljivija na sunce. Ovo prevedeno znači velika većina, zapravo, ja vam rekao 90-95% ovih prirodnih lijekova, ovih kemikalija, specijalno što kupujete u drogerijama i sličnima, i što mislite da su jako dobri za vašu kožu, značajno štećuju vašu kožu. I toga zapravo niste ni svjesni, jer za Boga bilo ga normalno da ćete nasjedati na reklame.
i da nas ne bombardiraju dnevno sa milijardama reklama i da mi onda razmišljamo o tome kako mi tu nekakvu stvar trebamo kupiti. Problem je što mi ne znamo ni kakav je taj ili bilo koji kozmetički preparat, od čega on napravljen i kako on zapravo djeluje na našu kožu. To što oni kažu da su te kreme, preparati, losioni izvanredni za vašu kožu, ja vam kažem nešto suprotno. U najvećem broju slučajeva biti će štetni za vašu kožu, a vi toga niste svjesni, jer je ona popularni glumac, glumica, poznata ličnost koji je dobio određenu svotu novaca da reklamira taj proizvod, rekao vama da je on super za vas. Jer tako, moji dragi gledatelji, samo trebamo uzimati što se nama govori i bit ćemo super zdravi. I htio bi se još malo vratiti na pretjerano izlaganje suncu. Previše izlaganja sunčevoj svjetlosti će značajno pogoršati zdravlje vaše kože, a to ćete posebno osjetiti u starijoj životnoj dobi. I to ne samo da vas staračke prljače na koži čine starijima nego što jeste, već mogu biti i znakovi povećanog rizika od raka i zdravstvenih rizika povezanih sa UV zračenjem. U studiji obavljenom u medicinskom časopisu Clinical Cosmetic and Aesthetic Dermatology istraživači su pratili 298 žena. Otkrili su čak i ako uzimate u drugi obzir čimbenike poput stresa, prehrane, upotrebe duhana, sunčeve, ultraljubičaste zrake, su i dalje odgovorne za otprilike 80% vidljivih znakova starenja u vašoj koži. U jednoj drugoj studiji s blizancima sa identičnim genima, blizanac koji se značajno više izlagao suncu od drugog blizanca izgledao je 11 godina stariji nakon određenog broja godina. Prevedeno znači jedan od najvećih utjecaja na vašu prekomjernu starost, uništavanje kože, bore, staračke mrlje, biti će izlaganje suncu. Jer tako, moji dragi gledatelji, trebamo otići na more, izlagati se 15 dana suncu, barem 10 sati dnevno, da bi dobili krasan, crni, lijepi ten i ćemo tada izgledati bolje. Jer tako, moji dragi gledatelji. Ono što još trebate znati, što trebate uzimati od potrebnih minerala. I naravno da se želite liječiti na prirodan način i moja prva preporuka će biti uzimanje prije svega određenih minerala. A minerali koji će jačati vaš imunološki sustav bit će prije svega cink. Cink povećava proizvodnju T limfocita i jača zdravlje kože te sprečava oštećenja. Moja druga preporuka će biti uzimanje vitamina C. Preporučena dnevna doza je od 2000 do 4000 mg dnevno. Posebno kupite kvalitetne dodatke prehrani koji se nazivaju vitamin C sa bioflavonoidima. Ovo je snažni protuupalni lijek i potreban je za obnovu kože nakon oštećenja. Dakle, moji dragi gledatelji, svakako trebate cink i trebate vitamin C. To je ono najmanjim informacijama koje morate znati. Morate kupiti prije svega kvalitetne dodatke prehrani. Isto tako morate znati da preko 90% dodataka prehrane koje vi kupujete kompletno smeće i nema nikakav utjecaj pozitivan na vaše zdravlje. Ono što trebate pronaći je visoko kvalitetne dodatke prehrani od najboljih ili najrenomiranijih svjetskih proizvođača za kojega možemo reći da je ovaj prirodni lijek, kao što je vitamin C sa bioflavonoidima ili cink, najbolja stvar za vaše tijelo. I onda ih možete uzimati u obliku dodataka prehrane. Međutim, bolja bi još bila verzija kada bi vitamin C i cink uzimali uz hranu. Sada kada znamo da su cink i vitamin C iznimno biti za naše tijelo, rekao sam možete ih uzimati u formi dodataka prehrani, ali kvalitetnog tipa, to će najčešće biti najjednostavnija verzija. Međutim, naravno da želite znati koje su hrana i namirnice bogate ovim bitnim mineralom i ovim bitnim vitaminom za staračke mrlje. Ono što vam želim reći, hrana bogata sa samim vitaminom C će biti kivi, naranče, papaje, paprika, jagode, ananas, grejp, brokula, prokulice, mango, rajčice, špinat, kakadu, šljive, acerola, trešnje, šipak, čili papričice, guava, crni ribis, dinja, peršin, goruščica, kelj i limun. Hrana bogata sa cinkom su kamenice, janjetina, sjemenke bundeve, sjemenke konoplje, govedina, slanutak, leća, kakao prah
Indijski oraščići, kefir, rikota, sir, gljive, špinat, avokado, piletina, badem i jaja. I kao što vidite, moji dragi gledatelji, po samim ovim popisima mojih prirodnih lijekova, recimo popisa ovih namirnica krcatih mineralima i vitamina, vidite da je to jednostavno zdrava hrana. Nažalost, vi ovo ne jedete. Vi ćete puno više jesti one pune štetnije sastojke i namirnice, što naravno ne bih vam htio nikako preporučiti. Još par jako bitnih informacija. Koji još vitamin igra ključnu ulogu u vašem uklanjanju staračkih mrlja? Biti će vitamin E. A potrebna dnevna doza je 150 internacionalnih jedinica dnevno. Ovo je snažni antioksidans, štiti stanične membrane, povećava cirkulaciju i funkciju crvenih krvnih stanica. Kupite verziju vitamina E koji se naziva D-alfa-tokoferol, koji je daleko najbolja verzija koja će vam pomoći. Vaše tijelo treba snažni prirodni protuupalni lijek koji je u stanju izbacivati nakupljene toksine iz tijela. A to bi jako lako mogao biti lecitin. Što je lecitin? Lecitin je vrsta lipida koje treba svaka stanica našega tijela, stanične membrane koje reguliraju prolaze nutrijenata u stanice, u velikoj mjeri su sastavljene od lecitina. Zaštitni sloj oko mozga je sastavljen od lecitina. Isto tako mišići i živci u svom sastavu imaju veliku količinu lecitina. Lecitin se u najvećoj mjeri sastoji od vitamina B skupine koji se naziva kolin, također u svom sastavu ima alfa-linovnu kiselinu i inozitol. Iako je lipid, može se otapati u vodi, ali ono zapravo što je nama danas najbitnije za reći. Ono što, ako ste me dobro slušali na početku emisije, je to od onih razloga značajnije pojave staračkih mrlja, apsolutno će biti loša funkcija jetre. Znate što je još problem sa samom jetrom? Ja bih rekao da danas preko 80% osoba već ima masnu jetru. Što znači masna jetra? Znači da su se određene vrste masnoća nakupile na samoj jetri i to mi najčešće nakupljate desetljećima. Problem sa masnom jetrom je da ona se pokazuje jako sumnjivim ili vama neprimjetljivim simptomima. A vi imate zapravo masnu jetru, o tome imate puno puta na mome kanalu i video zapise, i vaša masna jetra uzrokuje probleme sa pojavom staračke mrlje. Ono što vam tu nevjerojatnu ulogu i bitnu ulogu će igrati lecitin. Lecitin nam značajno povećava funkcioniranje vaše jetre. I vi kada vaša jetra bolje radi, prevedeno znači, ako je glavni uzrok problema sa vašim staračkim mrljama, onda, sama jetra, i onda će vam problemi lakše nestati i na prirodan način ako uzimate lecitin. Dakle, lecitin prevedeno ima mnoge zdravstvene blagodati. Jedna od onih najboljih je povećavanje zdravlja same jetre. Bolja funkcija jetra, manji rizik od nastanka samih staračkih mrlja. Ono što bih još zapravo htio reći, preporučena dnevna doza lecitina će biti lecitin granule, jedna mala žlica 3 puta dnevno uz obrok. Lecitin kapsule 1200 mg 3 puta dnevno sa obrokom. Još ću vam preporučiti korištenje ekstrakta sjemenki grožđa, L-karnitin, M-ulje i tertinion. Od biljaka će vam pomoći čičak, crvena djetelina te ginko biloba. A posebno redovito prakticiranje nečega što se naziva isprekidani post. Ovo što sam sad nabrao, ovi prirodni lijekovi najčešće ih kupujete u formi kapsula, tableta, čajeva, tinktura, praha u dućanima zdrave hrane. Kvalitetne ili visoko kvalitetne dućani zdrave hrane najvjerojatnije ćete se morati potražiti putem interneta. Morate naći visoko kvalitetne proizvođače i kada uzmete, onda si kupujete šansu da se ova situacija rješava. Kao što sam rekao, od svih ovih prirodnih lijekova koje ja vam govorim, neće svakome prirodni lijek isto djelovati. Ono što je zapravo sigurno, i ako imate staračkih mrlje, i sad da stavimo tu 100 osoba koji ima staračke mrlje na licu, i vi ako 100 osoba date recimo lecitin ili ekstrakt sjemenki grožđa ili ne znam, neki od drugih prirodnih lijekova, normalno da svi isto neće djelovati na svaku osobu. Ono što će sigurno vam pomoći je redovito prakticiranje najzdravijeg režima prehrane na svijetu koji se naziva isprekidani post. Ono što danas znamo 100% iz 1000 studija, redovito prakticiranje posta ne samo da će vas štititi od bolesti, upala, problema, nego će nevjerojatno blagotvorno djelovati i na funkcioniranje vaše kože. Jedan od prvih blagodati redovitog prakticiranja posta je pomlađivanje kože i bolja funkcija vaše kože. Prevedeno znači izgledat mlađe, a sa isprekidanim postom, još ako pronađete ciljani prirodni lijek, vaše staračke mrlje će nestati na puno boljoj situaciji.
Još ću vam preporučiti 3 recepta koje možete napraviti i stavljati na svoju kožu. Prvi je recept od sode bikarbone i soka od limuna. Uzmite 2 male žlice sode bikarbone i 1 malu žlicu maslinovog ulja i 1 malu žlicu svježe iscijeđenog soka od limuna. Možete dodati još malo više soka od limuna, ako želite konzistenciju sličnu pasti. Nanesite na dijelove kože koje želite ostavite otprilike 15 minuta i isperite. Ovo je sjajan način uklanjanja staračkih mrlja, akni, mitesera i ukoliko imate više mjesta na koži, a želite ih tretirati, samo napravite više smjesi. Sodu bikarbonu svi imate, sok od limuna svi imate, umjereno korištenje ovakve paste na vašem licu na duži vremenski period mogu bi vam pomoći ukloniti staračke mrlje. Moja druga receptura koja će vam pomoći bit će soda bikarbona i sok od naranče. U maloj zdjeli pomiješajte 1 žlicu sode bikarbone i 1 malu žlicu jojoba ulja i 1 žlicu soka od naranče. Nanesite na kožu, ovakva vrsta mješavine smijete koristiti 20 minuta na vašoj koži. Nakon 20 minuta isperite kožu mlakom vodom i ovo je jako jednostavno napraviti. U najvećem broju slučajeva vi ne možete očekivati da će vaše kožne tegobe nestati u nekoliko dana, vjerojatno ćete morati biti zapravo puno, ajmo reći tako, puno duži vremenski period će vam trebati da vam vaše staračke mrlje nestaju. Ono što vam želim sigurno reći. Moji dragi gledatelji, ajde molim vas, nemojte biti naivni i misliti da gutate enormne količine lijekova, jedete enormno lošu hranu, imate nesanicu, ništa ne vježbate, imate prekomjernu tjelesnu težinu, još imate 60-70 godina i da ćete se mazati sodom bikarbonom i da će vaše staračke mrlje nestati. Kao sve u svijetu, tako se morate truditi i za zdravlje. Vaše zdravlje je značajno narušeno čim imate možda staračke mrlje ili druge probleme i što konkretno znači da se morate puno intenzivnije truditi da vaše staračke mrlje budu nestale ili vidljive nestale iz vašeg tijela. Ne možete očekivati da će to nestati sve preko noći jer to realno nije moguće, specijalno ako imate ozbiljniji staračke mrlje koje traje duži vremenski period. Međutim, sa zdravim načinom života, ciljanim prirodnim lijekovima, onda možete na dugi vremenski period razmišljati. Svi vi koji živite zdravo, koji živite funkcionalno i u skladu sa nekakvim, ajmo reći, zdravim načinom života, vi ćete biti zdravi, vi nećete imati staračke mrlje. Velika većina ostalih će naravno živjeti kako žive, pušit ćete, pit ćete, svaki dan ćete jesti lošu hranu, gledat ćete 5, 7, 10 sati dnevno vijesti, reklame, slično, pišete velike količine lijekova, vama staračke mrlje da 1.000.000 godina još to radite neće nestati. Međutim, ukoliko vam je stalo da imate manje staračkih mrlja, da izgledate puno mlađe, ovo su moji izvanredni savjeti koji će vam izvanredno pomoći, naravno ako ih se pridržavate. Moji dragi gledatelji, hvala lijepo što me pratite. Pratite me i dalje. Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio naravno i vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.